Što kad stvari ne idu onako kako smo zamislila. U ovom videu želim ti kroz osobno iskustvo rada s klijenticama ponuditi jednu drugačiju perspektivu na to što se događa kada moramo otpustiti neke ideje i načine o tome kako smo do sada živjeli svoj život i mislim da će ti ovo biti posebno korisno ako se sada u nekoj fazi tranzicije. Da li to bio prijelaz u majčinstvo? ponovni prijelaz u majčinstvo ili neka druga životna faza koja podrazumijeva veliku promjenu, opraštanje, prilagođavanje i prihvaćanje onoga što je sad. Vjerojatno nisam jedina koja ova godina nije isto onako kako je zamislila i znam da sam okružena s puno, pa prije svega žena i klijentica koje su imale neke vremenske okvire, očekivanja, puno ideja o tome kako bi naš život do sada trebao izgledati I, i znam da sigurno nisam jedina koja ima taj nevidljivi plan možda koji nije zapisan ali onako detaljan iscrtan plan kako bi neke stvari u životu trebale ići odnosno kako su trebale ići a onda se život jednostavno dogodi kako je to izgledalo kod mene u nekim ključnim trenucima u životu recimo to mi se dogodilo možda prvi put na taj način kada sam završavala faks i prvi put sam se susrela s tom praznom stranicom neizvjesnosti. Onako kad dođeš do kraja nekog zacrtanog puta i onda se zapitaš ok, a što sad? I ja sam bila jedna od onih koja je napisala sve zadaće, seminare, položila ispite, dobila dobre ocjene, stipendije, nagrade. Ali ništa nije ispalo onako kako sam očekivala i umjesto tog nekog osjećaja postignuća i ponosa kada sam završila faks meni se dogodila kriza i imala sam osjećaj tjeskobe i dogodila mi se eskalacija endometrioza dakle moje zdravlje je u toj fazi bilo jako loše i trebalo mi je dugo da dođem k sebi o tome sam već govorila ali možda je trenutak da se ponovno vratim na tu priču tako da Daj mi znak ako se prepoznaješ u ovome i ako želiš čuti više o moje priči vezano uz endometriozu. Ista stvar mi se dogodila kada sam postala mama i kad ništa nije ispalo onako kako je trebalo. Opet ja sam napravila svu domaću zadaću, napravila sam sve po pesu, kao što bi se reklo, išla sam na trudničke tečajeve, čitala sam knjige, pripremila sam dom, nabavila sam opremu, radila sam meditacije, radila sam disanje, radila sam treninge i nastavlja se taj popis. Ono što me dočekalo je bio težak porad, još teži postpartum i oporavak, zapravo mjeseci oporavka i preispitivanja što sam napravila krivo? Gdje se dogodila ta greška? Gdje je bio onako neki patalni korak, neko skretanje? Kako je to sve? Kako se sve to dogodilo na taj način? Zapravo ništa nije bilo krivo. Ali za mene put da to prihvatim je bio stvarno dugačak. Da prihvatim da su svi ti moji pokušaj, sva ta moja nastojanja, da napravim sve kako treba, bili pokušaj da se sjetim sigurno u razdoblju. Kad se nigdje nisam osjećala sigurna. Pogotovo ne samo sa sobom, pogotovo ne u svojem tijelu. Jer što zapravo se nalazi iza toga? Ako ja završim faksa, ako ja napravim sve kako treba, onda ću imati siguran posao. I što se dogodi, dogodi se globalna kriza, globalna ekonomska kriza. Ako ja napravim sve pripreme za porod, ako ja napravim tu sve kako treba, onda ću imati siguran porod. I dogodi mi se totalni gubitak kontrole, suočavanje s neizvjesnosti kao što se događa u porodu i u životu. Ili drugi put, ako ja sad napravim, ako se bolje pripremim za babinje, ako e, sve, ta, sve isplaniram, neću se osjećati tako samo, tako prepušteno sebi kao što sam se osjećala nakon prvog poroda i onda se dogodi druga globalna kriza i lockdown i sve. Ali srećom u toj fazi sam već naučila i utjelovila puno toga koje puno tih stvari koje ovdje prenosim onda nam je taj period bio lakši poanta je da se ne možemo pripremiti na sve ishode niti bismo trebali ono za što se trebamo pripremiti je da se mi možemo nositi s tim što god dolazi moje ocjene moje pripreme moje planiranje zapravo su bile zamjena za povjerenje u sebe za povjerenje u život tako neke štake koje su me držale onda kad ja nisam mogla držati sebe. I što je veća ta neizvjesnost, što je veća nesigurnost, to je naša potreba za kontrolom veća, da se ulovimo za nešto i da to ne puštamo. To je tako ljudski, tako prirodno, i jako nas e, ograničava u Nema ničeg lošeg u tome da se ti želiš pripremiti, da želiš naučiti, da želiš planirati. Nema ničeg lošeg u tome da želiš biti odlična učenica, odlična poduzetnica, odlična mama. Sve je to ok. I priprema je korisna do jedne točke. Korisna, potrebna do jedne točke. I ako se sad nalaziš u ono nekom trenutku ok, prepoznajem se, dosta toga i pitaš se, jesi li to ti? Onda je dobro pitanje, odakle dolazi ta potreba da napraviš više? Da čekiraš sve te, sve te kućice? Jer recimo za mene u mojoj prvoj trudnoći ta priprema, jednim dijelom je to bila fascinacija. Kako je moguće da mi toliko toga ne znamo o svojem tijelu, o trudnoći? Zašto ovo nije opća kultura. Ja sam bila fascinirana time i željela sam znati više. Ali ta želja za znanjem je imala svoju mračniju stranu u smislu da je to bio moj pokušaj da ovladam situacijom onda kad sam se osjećala da nemam tu kontrolu i da zapravo nemam povjerenje jer ga tada stvarno nisam imala. Moji studijski, moji trudnički, moji poslovni napori često bili su iskreni, ali su često bili pokušaj da se zaštitimo te neizvjesnosti života. I kako to obično biva, što više pokušavaš kontrolirati neke stvari, to se više čini da one izmiču van tvoje kontrole. Jer zapravo ono što kontrolom, tim pokušajima dobivamo je iluzija kontrole, a ne stvaran osjećaj moći i postignuća u svojem životu. To su na neki način štake koje su nam određene faze života potrebne, ugotovo kad imamo neku povijest, ali ako slušaš ovaj video, vjerojatno si došla do tog trenutka da je ok da te štake možeš spustiti sa strane i početi koračati samostalno s više sigurnosti nego što si do sada imao Jer to prepuštanje koje porod i život traže od nas je stvar povjerenja. A povjerenje se gradi postupno, pogotovo ako imaš povijest traume. Ono čemu su me ti životni događaj naučili, a pogotovo ova godina znam da nisam jedina koja je ova godina bila dosta intenzivna, je to da tu sigurnost ne tražim izvana. Dakle, ne u kontroli stvari, u kontroli osoba, okolnosti koje u krajnjem na to ne možemo utjecati. Kao što sam rekla, možemo samo imati iluziju toga da se stvari događaju onako kao što smo mi zamislila. Dakle, ne u tome da to tražim izvana, nego kako mogu podržati sebe i kako mogu njegovati to utjelovljeno povjerenje. Jer mi možemo pričati o povjerenju kao konceptu, ali zapravo se svodi na to koliko se mi sigurno osjećamo u svojem tijelu iz trenutka u trenutak u trenutak. I to zvuči dosta abstraktno, dok to ne prevedeš na neku situaciju kada ti se čini kao da ti je život izmaknuo tlo pod nogama, a ti se unatoč tome osjećaš kao da možeš držati svoje emocije i da možeš tražiti podršku. Da možeš pronaći neko uporište u sadašnjem trenutku. Jer sada je sve ok. I ako pogledaš oko sebe, vjerojatno ćeš vidjeti da si u ovom trenutku, u ovom trenutku sasvim ok. I da možeš pronaći uporište. Dakle, u tome, u nekim jednostavnim praksama, koji te vraćaju natrag sebi i tom osjećaju sigurnosti. I da čak i u svojim najtežim trenucima ne napuštaš sebe. Da ostaješ s tim što se događa zato što znaš da te bol koju sad osjećaš vodi na drugu stranu i u neko veće ostvarenje. Bilo da je to, ponavljam, u porodu ili u životu. I volim taj razgovor o porodu jer je to savršena metafora za sve ono što na dnevnoj, tjednoj, mjesečnoj životnoj razini prolazimo stalno. A to su ciklusi stvaranja i otpuštanja života i smrti u malo. I rekla sam, ova godina za mene nije ispala onako kako sam očekivala. I ne bi rekla bolje, ne bi rekla gore. Zato što u ovom trenutku ne sudim. Jer ako sam išta naučila da sve te krize i katastrofe onako kako sam ih tada doživljavala, da su me svi ti događaji uvijek doveli do dubljeg, ispunjenijeg, pa i sigurnijeg života, ali onda kada sam ih shvatila kao priliku. Onda kad sam odlučila sudjelovati u tome što se događa i odmaknuti se od onog zašto baš meni. I da se razumijemo, taj dio zašto baš meni, teško mi je, samo sažaljevanje, ponekad potreban i nemoj stati tu. Ovo je sasvim ok, i onda se postavlja pitanje što ćeš dalje napraviti s tim. I to za mene znači imati povjerenje i graditi tu sigurnost. Da čak i u onom trenutku najveće kontrakcije da znam da postoji nešto šire, nešto veće od toga što me drži. Jedno šire polje stabilnosti u kojem se ja mogu odmoriti. Čak i onda kad mi je teško. I znam da ima neki koji bi sada rekli, ali svijet je toliko nesiguran, ono pogledaj koliko se stvari događa i neću ti reći da to nije istina. Da, svijet je nesiguran i to je samo pola istine. Jer dobre su šanse da ovaj video sada gledaš sigurnosti svojeg doma ili ako nisi trenutačno u sigurnosti svojeg doma, da si na nekom mjestu gdje si dovoljno sigurna da se možeš posvetiti gledanju ili slušanju nečega, da... Imaš krov nad glavom da su tvoje temeljne potrebe zadovoljene ne samo sada, nego većinu vremena, i da se svejedno ne osjećaš kao da je to to. Još uvijek nešto fali, još uvijek čekaš da se nešto ostvari, da se nešto promijeni i taj osjećaj sigurnosti ti stalno izmiča. I to je zato što sigurnost nije činjenica nego osjećaj i to utjelovljeni osjećaj. Ako pogledaš statistiku, i da, to ne znači da se loše stvari ne događaju, ali činjenično naš svijet nikad nije bio sigurniji nego sad. Nikad nismo imali više resursa, više hrane, duži život, više izlječive bolesti, stanja i subjektivno ljudi nikad nisu imali više tjeskoga. Nikad se nisu loše osjećali, barem u ovoj povijesti koju pratimo, kakav je taj osjećaj življenog iskustva i kvalitete života. Taj osjećaj sigurnosti izmiče da onda kada ga stavljaš u nešto drugo, u neku drugu osobu koja treba napraviti nešto, u neke okolnosti koje se trebaju dogoditi, posložiti da bi se ti onda mogla osjećati sigurno. Kada ga tražiš van onoga što imaš ovdje i sada. Jer kada ga gradiš iz trenutka, u trenutak, u trenutak, u svojem tijelu, u prostoru gdje se sada nalaziš, onda on postane stvaran. Onda to nije neki koncept koji će se dogoditi jednom, nego je življeno, utjelovljeno, stvarno iskustvo. Život će se uvijek događati, ali način na koji se ti susrećeš s tim što ti život donosi, ne mora ostati isti. I zapravo neće ostati isti kada tu neku želju htjela bi se osjećati sigurnije, htjela bi se osjećati bolje, pretvoriš u namjeru koju onda realiziraš, koju pretvaraš u dijelo kroz male održive korake. Kao što sam rekla, kroz jednostavne prakse kojima se vraćaš iz početka iz početka, koji te vraćaju natrag u tvoje tijelo, vraćaju te natrag u centar, na jedino mjesto gdje možeš doživjeti osjećaj sigurnosti. Dakle, potrebna su ti namjera i potrebna ti je praksa koja te podržava. I ako u tome želiš moju pomoć, pozivam te da istražiš linkove u opisu ovog videa ili da mi se jednostavno javiš. Voljela bi čuti kako ti mogu pomoći, koje teme te još zanimaju, na koja pitanja želeš odgovore i naravno tu je opcija da radimo skupa kako bi sve ove ideje pretvorila u svoju življenu, utjelovljenu stvarnost. Hvala ti na slušanju i vidimo se.